jer prije 30 godina bila je zemlja Jugoslavije u kojoj ste vi živjeli. Sad kao da niste, kao da ste živjeli na mjastu. Ma živjeli ste u Jugoslaviji, jak se živi, jak se stariji od 20 godina. Živjeli ste djeca u Jugoslaviji. I volili tu zemlju, i volili ste maršala Tita. Odjedanput ste sad svi postali Hrvati i uvijek ste bili protiv Jugoslavije. Pa di ste bili u pizdu materinu 50 godina dok Jugoslavija postojala? Di ste bili? Sad ste veliki vjernici, katolici, ovo. Ma mese, ko će opušiti? To puše samo idioti. Ti poltroni koji kokameleoni mijenjaju boju, a vjeruj mi, nisu ni taki baš Hrvati kako se hvalili. Neverovatno, od kog ja čujem kako su bili velike Hrvati prije 20 ili 30 godina. Mlad čoveče, nigde i nije bilo. A drugo, uvek je materijalna strana bila najvažniji faktor. Nikakvi ideali, nikakve velike veličine, barem ne na ovim prostorima. Kaj mislite, da je neko ušao u komunističku partiju iz uvjerenja? Ma ušao je kurac iz uvjerenja. Ušao je zato jer je dobio auto i šofera i bolju lovu. Isto kao što sad ulaze u stranke. Pa kaj su ti? Ti komunisti su male bebe prema ovim poltronima i pizdama koji prodaju svoje za 300.000 eura ili 300.000 kuna, promijene stranku ili glasaju za ovog. Pa gledajte današnje koalice, gledajte kaj se dešava, čoveč. Vi ste pušači. I kada mi to pokažemo ovako, onda se vi bunite pre to, jer vređa istina kad ju vidite.